Pozdrav dragi šestaši, evo nas u još jednoj online, to jest virtualnoj nastavnoj jedinici. Prošli sat smo govorili, ako se sjetite, o umjerenim i tropskim klimama. Danas ćemo govoriti o ostalim trima. Prošli put smo rekli da imamo pet glavnih tipova klime, to su tropske, suhe, umjerene, sniježno-šumske i polarne. Znači, prošli sat smo radili umjerene i tropske, ovaj put nam ostaju onda suhe, sniježno-šumske i polarne. Pa ćemo o njima danas govoriti, reći ćemo nešto prvo o pustinjama, vidjet ćemo kakve vrste pustinja imamo, zašto nisu sve vruće pustinje, što je njihova osnovna karakteristika. Čitat ćemo to preko dijagrama kojeg smo naučili čitati prošli sat. Govorit ćemo o polarnim klimama, mjestima najhladnijim na zemlji, također i o snježno-šumskoj klimi. Krenut ćemo sa suhim klimama. Suhe klime, glavno njihovo obilježje, glavna karakteristika suhe klime je oskudica padalina. Oskudica padalina. One se najčešće nalaze uz oko obratnica i unutrašnjost kontinenta gdje ne dolazi veća količina padalina ili gotovo nikakva. Ovisi o količini padalina, dijelimo i suhe klime dijelimo na dva tipa ili podtipa, to su stepska i pustinjska klima. Što se tiče pustinjske klime, to su područja na zemlji sa veoma malom količinom padalina kroz godinu. Međutim, često ljudi upadaju u zamku i misle da su pustinje tople, to jest vruća područja na zemlji, međutim tomu nije tako. Imamo i hladne pustinje, imamo i tople pustinje, imamo stjenovite, kamenite, pjeskovite i tako dalje. Ovisi gdje se ta pustinja nalazi. Međutim, ono što je zajednički nazivnik za sve pustinje pustinjsku klimu je oskudica padalina. Biljni pokrov gotovo da ne postoji ili ukoliko postoji on je iznimno oskudan. Sjetite se nekih biljaka koje rastu u pustinji. Naravno, i životinje se prilagođavaju kao i svim klimama, tako i ovoj prilagođavaju se uvjetima u kojima žive. Pa sjetite se deve, škorpiona i sličnih životinja koje uspiju ipak živjeti u takvim ekstremnim uvjetima. Drugi tip je stepa. Stepe imaju više vegetacije, uglavnom su to travnjaci. Vidjet ćemo kasnije na slikama razliku između stepa i pustinja vezano uz biljni pokrov, tj. Vegetaciju. Ovdje vidimo kartu svijeta i raspodjelu pet glavnih klima. Žuto na karti označavaju pustinje, to jest pustinjske klime i suhe klime, stepe. Vidimo ovdje da gotovo jedna trećina kopna na zemlji prekrivena je suhim klimama. Najveća pustinja na zemlji je pustinja Sahara u Africi, ona je topla klima, međutim imamo hladne pustinje, na primjer ovdje Atakama, Južna Amerika, to je iznimno hladna pustinja i kamenita pustinja. Tu je i Patagonija koja također je hladna pustinja, Kalahari je topla, Arapska je topla i tako dalje i tako dalje. To ćemo učiti u višim razredima. Međutim, sve njih veže jedna zajednička karakteristika, mala količina padalina. Ovdje vidimo dijagram, prošli put smo ga naučili čitati, pa se prisjetite da ova crvena linija označava prosječnu temperaturu. I vidimo, ovo je primjer tople pustinje, vidimo da su temperature visoke, posebice u toplijem dijelu godine, a pogledajte količinu padalina. Pogledajte u toplijem dijelu godine. Gotovo nikako, odsustvo padalina. Međutim, u
pustinjama postoje oaze. Oaze su mjesta gdje ima vode, gdje je život mogući, gdje imamo nešto više vegetacije. Najpoznatija oaza na svijetu je Siva. Nalazi se u sjeverozapadu Egipta, pa možete je potražiti u svojim atlasima. Ona je velika oaza, 23.000 živi toj oazi Siva. Znači, oaze su mjesta u pustinji gdje ima vode. To je važno za osvojiti i naravno važno je osvojiti da je zajednička karakteristika svih pustinja od sustva padalina, one nužno ne moraju biti pjeskovite i tople, već hladne i kamenite, stjenovite, kao što vidimo na slici dolje desno, i razliku između tople pjeskovite i hladne kamenite pustinje. Vidimo stepsku klimu. Stepska klima također sušni krajevi, većinom umjerenog pojasa. Padaline nisu dovoljne za rast šuma, međutim, travnjaci da. Karakteriziraju je vruća ljeta, ali hladne i vjetrovite zime. Vidimo ovdje dijagram. U najhladnijem dijelu godine čak je temperatura ispod ništice i vidimo za razliku od pustinje da su padaline tijekom cijele godine. Nisu velike količine padalina, međutim ipak ih ima. Ovdje vidimo razliku, znači pustinska i stepska klima. Vidimo travnjake. Prelazimo na snježnu šumsku, idemo malo u hladnija područja. Oni se odlikuju dugim i hladnim zimama te kratkim i svježim ljetima. Padaline su zimi najčešći obliku snijega. Sjetite se kako snijeg nastaje, to smo radili na početku ove nastavne godine. Ipak u snježno-šumskoj klimi više je padalina u toplijem dijelu godine. Zanimljivost za snježno-šumskoj klimi je ta što nema snježno-šumske klime na južnoj poluci, samo na sjevernoj zbog rasporeda kontinenata. I ona je podijeljena na dva tipa, to jest podtipa, vlažna i snježno-šumska, suha snježno-šumska. Znači vlažna i suha snježno-šumska klima. Vidimo ovdje tamno-plava boja. Gotovo cijela Rusija i veliki dio Kanade i Sjedinjenih Američkih Država. Vidimo, nema je na južnoj poluci, nema je južno od ekvatora, samo na sjevernoj poluci, samo sjeverno od ekvatora. Ovdje vidimo dijagram snježno-šumske klime, vidimo da u hladnijem dijelu godine su temperature daleko ispod ništice, negdje minus 13, 14 do 15. Padaline izraženije ljeti, zimi najčešće to je snijeg. Tajga je biljni pokrov, vegetacija u snježno-šumskim klimama, to je gusta vazda zelena šuma, tankih stabala i igličastog lišća. Najrasprostranjenija je istočno od Urala. To je najveća tajga na svijetu. Tajga, gusta vazda zelena šuma. I za kraj nam ostaju snježne klime koje dominiraju polarnim krajevima, sjevernije od sjeverne polarnice. Karakteristika je kratko i hladno ljeto, duge i iznimno hladne zime sa malom količinom padalina. Inače mislim da u polarnim krajevima su česte padaline, čest snijeg. Ne, snijeg nije čest, međutim on se zadržava veliki dio godine. Također i snježne klime imaju dva podtipa, to su tundra i klima vječnog mraza. Klima vječnog mraza, osnovna njena karakteristika je stalna temperatura ispod ništice. Stalna temperatura ispod ništice. Zato kažemo da su to područja vječnog mraza ili vječnog snijega i leda. Dok je kod tundre to nešto blaži oblik,
također duge i hladne zime, međutim u toplijem dijelu godine led barem okopni na neka 2-3 do 4 tjedna i tu se pojavi taj biljni pokrov mahovina i lišajevi. On je oskudan, međutim ipak nešto postoji kao vegetacija. Polarni krajevi, vidimo ovdje Antarktika, to su područje stalnog snijega i leda, to jest klima vječnog mraza. I vidimo na sjeveru, uglavnom sjeverno-sjeverne polarnice, sjever Azije, sjever Europe, Grenland i sjever Kanade. Znači klima, snježne klime, podtipovi tundra i klima vječnog mraza. Klima vječnog mraza uvijek ispod ništice, dok u tundri, barem za ljetnih mjeseci, to je toplijim dijelom godine, 2-3 tjedna pojavi se sitna oskudna vegetacija u obliku mahovine i lišajeva. Pogledajmo dijagram, znači temperatura u hladnijim dijelu godine izuzetno ispod ništice, 25, minus 25, minus 30, najniža na Antarktici izmjerena minus 89 stupnjeva, vidimo padaline iznimno oskudne, posebice u hladnijem dijelu godine, u toplijem nešto malo značajnije, to je najčešće snijeg. Ovdje vidimo razliku između klime vječnog mraza, znači područje stalno snijega i leda, i klime tundre, to je grenlandska tundra, mahovina i lišaj. Toliko za danas. Hvala vam na pažnji.